Cibalija je prošle subote ostvarila pretposljednji kriterij za ulazak u prvu ligu. Remijem u Šibeniku osvojila je naslov drugoligaškog prvaka, a danas je prebrisan i onaj posljednji upitnik. HNS-ova komisija za licenciranje naime dala je zeleno svjetlo. Financijski kriterij je zadovoljen i nema više baš nikakvih prepreka za Cibalin povratak u elitu. Stanko Mršić gotovo sigurno ostaje trener, pripreme počinju 12. lipnja, a u međuvremenu valja složiti konkurentnu momčad koja u prvoj ligi neće plesati samo jedno ljeto. Cibalija u prvu ligu, ženski odbojkaški klub Vinkovci iz prve lige. Klub je suočen s vrlo ozbiljnom situacijom, kroničnom besparicom, iz koje klubsko čelništvo naprosto nije uspjelo pronaći izlaz. Donijeli smo odluku da zbog financijskih sredstava ćemo za 10 dana podnijeti zahtjev Hrvatskom odbojkaškom savezu da istupamo iz prve nacionalne lige i da ćemo se takmičiti u drugoj, eventualno u trećoj ligi. Prošle godine klub je ostao bez dugogodišnjeg glavnog sponzora Vibrobetona, ujedno i bez sponzorskog imena, pa su se posljednjih nekoliko mjeseci vinkovačke odbojkašice natjecale pod imenom svoga grada, ženski odbojkaški klub Vinkovci. Novog sponzora nisu pronašli, sredstva iz gradskog proračuna srezana su za 35%, pa je klub završio sezonu s dugom od 100.000 kuna, a još otprilike toliko potrebno je za funkcioniranje kluba u sljedećoj sezoni. Nažalost, nakon 20 godina moramo istupiti s prve lige. Još da napomenem, mi smo jedini klub uz Zagrebačku Mladost koji je preko 20 godina prvoligaš. Uz to, Vinkovačka škola odbojke ponajbolja je u Hrvatskoj, no niti to očito nikome ne znači mnogo. Slab je to magnet za sponzore. Sredstva za sljedeću sezonu ne postoje, kao ni mogućnost izbora. Ukratko, ništa od prve lige. Nažalost, ženska odbojka u Vinkovcima se gasi. Evo, moram čestitati sad kad već govorimo o tome i nogometnom klubu Cibalija koji će vjerojatno ući u prvu ligu. Za njih će se naći vjerojatno 2-3 miliona kuna. Za nas nema 100.000 kuna da opstanemo, da nastavimo raditi, da igramo prvu ligu. Bila je to lijepa priča i istinska je šteta što je završena ovako neslavno. Osim ako se ovih dana ne dogodi kakav kopernikanski obrat.